Pa lijepo je da su ljudi nakon poraza opet se veseli i okupili se po ovakvoj hladnoći, po ovoj zimi, da prate Hrvatsku i da nisu razočarani, da su oni svjesni da smo pravili puno. Nama je to velika stvar, veliko značenje, ali ipak ljepše će biti ako nas dočekaju kao treće nego kao četvrte. Nama to puno znači, ali iskreno ja o tome nisam razmišljao i čim se počelo govoriti o dočecima, ja sam bio malo razočaran i to sam micao od sebe. Tako da mi moramo odraditi svoj posao, svoju stvar završiti ovdje u Kataru i onda dalje šta bude, kako bude. Ali nam je čas, ponos da se to dešava i da nas ljudi hoće i vole i da Hrvatska opet živi lijepo i navija za reprezentaciju. Lijepo je to.